Veliki pozdrav svima, ja sam Anita Frajman, vaša doktorica sreće, a u ovom videu želim s vama podijeliti nešto što smatram stvarno iznimno važnim ukoliko želite napustiti zonu komfora, ukoliko želite biti u zoni akcije, promijeniti svoj život, napraviti iskorake i u konačnici uspjeti u tom zapravo što je vaš naum. A to je da trebate voditi računa o tome s kim se družite. Znam da djeluje trivijalno i za nas ste vjerojatno 100 puta čuli slične savjete, ali ovo je zaista meni promijenilo život i želim tu svoju priču podijeliti s vama i možda vama dati neki aha koji će vas inspirirati za dalje. Dakle, postajemo doslovce oni ljudi s kojima se družimo. Ako do sad niste o tome razmišljali, dajte brzinski promislite o tome tko su tih top 5 ljudi s kojima se vi u vašem životu najviše družite. Dakle, to su oni kojima posvećujete ukupno najviše vremena. Može biti telefonski, može biti da se s njima stvarno družite ili da najviše mislite o takvim ljudima. Dakle, tko su ti ljudi kojima kad biste podijelili vrijeme tijekom dana, kad biste rekli ok, na te i te ljude odlazi mi najviše vremena. To su naravno najčešće nama ili roditelji, ili naši partneri, muž, žena ili dečko, cura, naša djeca, možda neka rodbina, najbolji prijatelji generalno, kolege s posla, jer tamo provodimo svi koji radimo zapravo dosta vremena i po 8 sati dnevno i više neki. Dakle, to su neki najčešći izbori ljudi. Da promislite tko su tih vaših top 5, a ja ću vam reći zašto je to važno i koji bi top 5 ljudi trebali biti zapravo u vašem životu kako biste uspjeli napraviti promjene. To je jako važno zbog toga što se njihove misli, vjerovanja, pogled na život, emocije, shvaćanja, uspjesi, način na koji funkcioniraju, sve zapravo reflektira na vaš život. Jer mi smo socijalna bića i logično je da kupimo sve te utjecaje iz okruženja, najviše putem medija, o čemu sam isto već pričala, ali nekako najviše kupimo tih ljudi s kojima se najviše i družimo. U tih top 5 ljudi koje ste sad, nadam se, dok ja pričam, osvijestili tko su, trebali biste imati 1 do 2 osobe, onih ljudi koji su zapravo, da tako kažem, ispod vas pod navodnicima. Drugim riječima, to su oni ljudi koji su možda nešto lošiji od vas u nekim aspektima života i koje vi onda možete inspirirati. S obzirom da danas tehnologija napreduje i da je život radikalno drugačiji nego prije, često tu stavimo naše roditelje. Dakle, mi dođemo kod njih pa im otkrijemo možeš ovo na drugačiji način, možeš ovo brže, možeš ovdje bolje, ovako možeš putovati, ovako možeš ovo skuhati, sad ti je moderno to i to. Dakle, možda mi njima otkrivamo današnji moderni svijet. Ne moraju to biti roditelji, može biti bilo tko drugi, netko tko je mlađi od nas, kom dajemo savjete, neko ko zapravo je tek iza nas u tim nekim stvarima u kojima smo mi već sada dobri. Trebali bi imati 1 do 2 osobe od tih top 5 ljudi koji su slični nama, dakle koji su nam, kako bismo to rekli, al pari. Dakle, netko tko je sličan po nekim životnim svjetonazorima, netko tko je, kako mi to volimo reći, referentna skupina. Znači, primjerice, ako sam ja sa profesoricom na fakultetu, to će vjerojatno biti neki ljudi koji također rade kao profesori na fakultetu, koji imaju slična primanja, koji imaju i djecu, koji imaju slične poglede na život kao ja, koji na sličan način troše svoje novce, provode svoje slobodno vrijeme. Dakle, to su ti neki ljudi koji su tu negdje kao i ja. Iako je ovo vrlo, dakle, generaliziram, ne mora to uopće biti na taj način posloženo. To su ljudi s kojima možete raditi ono što ja zovem reality check, odnosno provjera stvarnosti, realnosti, dakle da vidite gdje ste se možete ponekad zdravo iskomparirati i s kojima ste jednostavno na istoj valnoj duljini. I ono što je jako važno i što ljudi često zaborave, da bi u tih top 5 ljudi, ono što je preostalo, 1 do 2 osobe treba biti netko tko je bolji, dobro me čujte, bolji od vas u onome u čemu vi želite biti dobri. Primjerice, želim znati super trčati, maratone, a nisam još ni počela trčati. Bilo bi pametno da se s nekim ultramaratoncem družim i da ga stavim u svojih top 5 ako mi je to zaista cilj. Ili želim da savršeno zatlakirati nokte, pa da se nađem s nekom ženom koja je stvarno jako dobra i koja ima super salon za lakiranje noktiju. Želim znati super kuhati neku specifičnu vrstu jela, pa da se družim s osobom koja je zaista u tome dobra. Ili želim u svom poslu biti još bolje ili u svom hobiju koji me jako zanima i nađem osobu koja je već vrhunska u tom poslu.
Zašto je to bitno? Zbog toga što taj način ta vas osoba inspirira kroz druženje s vama. Čujete jako puno korisnih informacija, čujete greške koje je ta osoba radila. Jednostavno, ako imate točku A i točku B, vi ćete uz takvu osobu, ako je ona uz vas zapravo stalna, ako vas inspirira i daje vam savjete, vi ćete puno prije doći od točke A do točke B nego što biste to mogli napraviti sami. Ljudi me naravno često pitaju gdje da nađu takve osobe. Dakle, svi se manje više slažu svojim konceptom i razumiju kako smo mi kao socijalna bića skloni kopirati jedni druge i koliko utječemo jedni na druge. Uostalom, na tome danas i počiva ovaj moderni marketing, jer se volimo kopirati, volimo biti slični kao drugi koji su uspješni u nečemu. Pa se postavlja pitanje gdje da nađem takve ljude. Možda u vašem okruženju nema takvih osoba. Možda jednostavno imate većinom ljudi uz tih top 5 ljudi najčešće imaju ovu srednju verziju ljudi, odnosno one koje su isti, gotovo identični njima samima. I to je ogromna greška, jer treba biti neko ko je ispod, da mu mi pomažemo, da imamo osjećaj da smo nekome pomogli, da smo nekoga inspirirali i da neko zbog nas živi bolji život. Neke osobe koje su tu negdje i kao one koji će nas malo nekada povući. Tih top 5 ljudi koje svaki dan zapravo konzumirate u svom životu možete pronaći na raznim koracima. Dakle, to ne mora biti samo ona osoba s kojom se vi fizički družite. Pogotovo taj dio gdje ćete naći inspirativnu osobu. Možete recimo pogledati neke knjige ili filmove od pojedinih autora. Vrlo često ljudi koji su uspješni u svom poslu, bez obzira o kojem se poslu radi, će rado podijeliti svoje iskustva kroz svoje blogove, kroz YouTube kanale, kroz neke dokumentarne filmove ako su ih snimili, kroz knjige i napišu sva svoja iskustva, gdje su pali, kako im je bilo teško, koje su greške radili. Drugim riječima, možete otići na kavu sa svojim najboljim novim prijateljem koji se zove XY, neki motivacijski govornik ili neka osoba koja vam nešto znači. Lijepo se sa svim njegovim knjigama naoružate i proučavate stalno njegov rad. Na taj način vi ste doista tu osobu pozvali da bude vaš prijatelj. Na taj način vi konzumirate stalno sadržaje koja ta osoba govori i na taj način ta osoba počinje djelovati na vas, utječe na vaš svijet, utječe na vašu percepciju, utječe na vaše misli, na vaša vjerovanja, na ono kako vi doživljavate svijet i potiče vas da vi zapravo radite određene korake na van. Ja vam ovo s entuzijazmom govorim zbog toga što sam i sama prošla taj put, zbog toga što sam svjesna da ako imate samo iste osobe u tih top 5 kao što ste vi, nije da je pomak nemoguće. Ne kažem da ako to nemate nećete uspjeti, da ste osuđeni na propast, daleko od toga, ali vam treba puno više snage i vremena i energije zapravo nego što biste utrošili da imate osobu koja je gore. Ja sam često kroz život imala takve ljude, u tih top 5 sam nastojala uvijek ugurati tu jednu osobu koja mi je jako bitna za ono u čemu ja želim biti dobra, kako bi zapravo ja mogla biti brže bolja također u tom području. I mogu vam reći da mi se to višestruko isplatilo, zato što sam jednostavno bila inspirirana, svašta sam naučila. Uz neke sam ljude doslovce samo provela dan, dva da vidim kako funkcioniraju i toliko toga sam naučila u ta 2 dana, više nego što bi naučila možda, u 2-3 mjeseca ili više formalnog nekog obrazovanja. I također ono što je bitno da tih top 5 ljudi naravno nisu stalni u vašem životu. Vi se možda promijenite vaše mjesto stanovanja, promijenite posao pa se ljudi promijene, neko novi uleti u vaš život ko vas inspirira, to može biti neka nova ljubav, neki novi ljudi, dobijete dijete pa dijete postane jedno od top 5, netko umre. Dakle, ljudi se jednostavno mijenjaju, jedino statično u našem životu je promjena. Tako da promjene su normalne i u tih top 5 ljudi ne morate stalno imati istih top 5 ljudi. U redu je promijeniti te ljude, u redu je stjecati nova prijateljstva, nova poznanstva. Dakle, ovdje se ne radi o korisnosti. Ja vas ne potičem da kažete ta osoba mi je super, sad ću pošto poto napraviti sve samo da dođem do kontakta i da ja sad se tu nametnem. To će se dogoditi prirodno. Već kad vi budete samu namjeru iskazali tome da želite nekako drugačiji život, da želite u tom nekom pravcu se obrazovati, odnosno učiti, cjeloživotno učiti, već će se na vašem putu pojaviti jedan putokaz i neka osoba koja može i treba biti baš to što vi tražite. Tako da je ok da se te ljudi zapravo mijenjaju kroz vrijeme, vaši se interesi mijenjaju, vi sigurno niste ista osoba kao što ste bili prije 1 ili 2 dana, niti ćete biti za 1, 2 dana unaprijed isti kao što ste sada, tako da je skroz ok to promijeniti.
Mnogi ljudi zapravo ne shvate ovaj koncept, nego se grčevito drže ljudi s kojima su prijatelji iz osnovne škole, koji su prijatelji zato što neko nešto nekom duguje ili su neka vrsta rodbine pa se moraju svaki tjedan vidjeti ili tako dalje. Ja to sve shvaćam, to je puno do okruženja u kojem živimo, ali ukoliko vam to ne služi za vaš život, čemu će vam to? Samo lažete zapravo sami sebe, na neki način lažete zapravo i te druge ljude. I život vam prolazi. I to druženje sa istim ljudima stalno zapravo je svojevrsna zona komfora, također jedna zona inertnosti, definitivno vas neće potaknuti na promjene i na bolji život. Već ovo što gledate, primjerice ovaj video, što ste nešto osvijestili, jedan je pozitivni pomak, pa se veselim čuti vaše komentare. Jeste li uspjeli razmisliti o top 5 svojih ljudi s kojima se družite, koga ćete ugurati u svojih top 5 barem na kratkoročno i kakve će vam to sve učinke donijeti za vaš život. Ja sam sigurna da hoće, jer to je zakonitost i to je pravilo, a na vama je samo da ga istražite i da ovo pravilo primijenite u životu. Veliki pozdrav!